Ekipa, Bog, kako ste penzioneri? Dobro, to je super. Kolege penzioneri. Da, kolege penzioneri, da. Evo, hvala vam što ste došli. Evo, ovdje je sa mnom također supotpisnik tužbe, gospodin Ante Lapšić. Danas jedino što možemo iznijeti je da će konačna prvostepena presuda biti objavljena 19. veljače. Mi u ovom trenutku ne znamo čiju će korist ići, što je na sudu. Naravno, mi se nadamo najboljem ishodu, ne radi nas, ne radi nikakvih političkih poena, već radi dobrobiti građana. To je imovina građana i taj novac treba ići u transparentne javne ruke. Drugi dio priče što se može istaknuti je da grad Dubrovnik i DPDS nisu odustali od povećanja vrijednosti predmeta spora. Drugim riječima, oni su nastavili jednom misijom razbacivanja javnim novcem.